dan, dobro jutro ili dobro večer. Kad god gledali, dobrodošli u Team Perspektivu. I danas radim nešto drugačije. Danas neću igrati igrice i neću slagati domine. Danas ću izrađivati brod od štapića za sladoled. I to ovih štapića za sladoled. Pa mogu biti bilo koji, ali ja sam koristio od sladoleda mačo, zato da se ne vidi znak od ledomedu sladoleda. I ja kažem izrađivati, no uglavnom pokušati ću izraditi, jer ovo je prvi put da radim nešto ovako. I nije moja ideja, nije moj plan, nisam ja otkrio kako to treba napraviti, nego sam pronašla na internetu. I ovo neće biti kao tutorial, nego će jednostavno biti moj pokušaj da izradim nešto što sam vidio na internetu. Ako želite i vi vidjeti original, možete pogledati jer sam ostavio video, link do videa u opisu ovog videa, ako želite upute. I mislim da je to sve što trebam reći, vrijeme da krenemo. Ovo je moj nacrt i prvobitni plan za izradnju broda. Ok, sad kad ste vidjeli moj plan, možemo nastaviti. Za izradu ovog broda trebat će vam ove stvari. Trebat će vam naravno štapići. Trebat će vam ovakvo ravnalo, mislim može biti puno kraće ravnalo, nije bitno koje veličine. Trebat će vam olovka ili kemijska ili nešto za zabilježiti. Trebat će vam ili mala pilica, ili džepni nožić, ili skalpel, no ako ćete koristiti ovo, onda budite oprezni. I trebat će vam ili drvofiks, ili neko drugo ljepilo, ili će vam trebati ovakav pištolj za vruće ljepilo. Ja ću koristiti pištolj za vruće ljepilo. I pazite, gdje god da to radite, ja radim na svom stolu i ne želim ga oštetiti, zato imajte neku vrstu zaštite. Ja imam novine. Pa, nije najbolje, ali poslužit će. Ok, možemo početi sada za stvar. Ovo tu su moji štapići. Treba će mi 9 njih da napravim ovaj projekt. Prvo trebam prepoloviti jedan štapić točno na pola i uz pomoć njegovih dijelova i druga dva štapića trebam složiti određeni oblik. Upravo ću to napraviti. Tako. A sada će mi trebati ravnalo i još jedan štapić. Treba uz pomoć ravnala izmjeriti na ovom obliku širinu, udaljenost od lijeve do desne strane. A kada imam tu udaljenost, označio sam ju na svom ravnalu i sada trebam iz drugih štapića izrezati tu dužinu. Prije toga prvo ju trebam označiti uz pomoć svog ravnala i tako ću sada i napraviti. Treba će više od jednog štapića, zato što će trebati više komadića za lijepljenje. Sada je vrijeme za piljenje. Idemo! Pila. Dobro ispiliti. Tako, i sad ga možemo sam prelomiti. Evo ga, komadić je tu. Sada treba drugi komadić. I onda kada je drugi, treba se još podnoviti par puta. Ajde, komadić je tu. Tada! Sada sam gotov s piljenjem i dobio sam 6 komadića otprilike istih dimenzija.
Sada sam ukopčao svoj pištolj za vruće ljepilo. Prvo se treba ugrijati. Ok, pištolj se ugrijao i možemo početi s ljepljenjem. Moram dosta precizno zalijepiti, ali isto tako moram i požuriti da mi se ljepilo ne bi ohladilo prije nego što pričvrstim drvo. U tom slučaju drvo se neće zalijepiti. Za sada mi dosta dobro ide. Tako, i sada trebam još jednu trakicu pričvrstiti na vrhu i onda trebam još dvije pričvrstiti na dnu. Ovo je prvi put da ikad u životu koristim pištolj za vruće ljepilo. Tako. I tako, odlično. Još samo jednu. Malo mičemo ove tu ostatke ljepila. Odlično. Savršeno. Sada treba označiti ovaj mali dio koji strši izvan broda. I tako treba isto i na drugom štapiću koji ću upravo staviti ovdje. Mjesto na koje ću označiti mora biti potpuno jednaka na oba štapića. I sada ta mjesta treba odsjeći sa pilicom. Još piljenja slijedi sada. I sada treba zalijepiti još par sitnih komadića ovdje u sredinu. Dva mala. I treba još dodati i dva malo veća, ali isto ne prevelika. Treba ostati rupa između njih i ta rupa treba biti jednaka na otprilike jednaka na obje strane. Kako će najbolje ispasti, a kasnije ćete vidjeti zašto je ta rupa tu. Sada još treba zalijepiti one male komadiće koje smo odsjekli iz prijašnjih štapića. Evo ga prvi i drugi je tu. A sada još treba dodati i ona dva štapića koja smo kasnije obradili. Moram pripaziti da sam zalijepim cijeli stol, sva sreća da su noge tu. Ok, prvi štapić je tu. I postavljam ljepilo za drugi štapić. Evo ga. Čini se prilično dobro. I ovo je sada glavni trup našeg brodića. Ovo je donja strana. Ovo sada tu što se prikazuje. A ovo tu je gornja strana. I imamo rupu, no ta rupa je potrebna. Možete malo vidjeti brod. Sada treba od ove rupe napraviti malo kraći dio štapića. I treba taj dio odsjeći. No onda isto tako treba napraviti još jedan dio iste takve dužine. Stoga ću sada uz pomoć ravnala označiti još jedno mjesto gdje ću presjeći sa pilicom. Još samo da označim. Evo, to je dobro. Sad to treba ispiliti i to su dijelovi koji će biti propeleri. Sada imamo ta dva mala dijelića koja su otprilike iste veličine. Treba odrediti sredinu na njima sa ravnalom ili sa trokutom ili nečime.
I onda treba olovkom ili flomasterom ili kemijskom na sredini označiti sredinu, jer to je mjesto na kojem ćemo rezati. Isto tako treba napraviti i na drugom štapiću, na drugom dijelu štapića. Ovdje. Tako. I zato treba ispiliti, ali ne do kraja, nego samo na pola. Sada imamo ta dva dijela s rupom i možemo ih jednostavno spojiti ovako. Klik i sada su zajedno. To su naši propeleri. I sada ako nam se ne sviđa kako izgledaju, možemo ih izbrusiti malo. Ja sam sa skalpelom ovdje presikao da izgleda kao pravi brod, da bude trokutasti oblik. No sada je to malo oštro, stoga ću zatvoriti skalpel i malo ću izbrusiti to i cijeli brod da izgleda puno bolje. Brod je sada izbrušen, malo ću maknuti ovu prašinu od drveta i to sad izgleda prilično dobro. I sada još jedan dio je preostao da se učvrsti gumica. Baš je lijepo da. Ok. Evo gumica. Elastična gumica. Nije bitno koja boje, nije bitno koliko je čvrsta, ali ne treba biti premekana da se ne bi slomila. Sada ju treba provući kroz jednu od rupa koju smo napravili. I evo ga, to trebamo dobiti. I sada krajeve trebamo pričvrstiti za zadnji dio broda. Ovdje i isto tako i s druge strane. Jednostavno. I sada za kraj još samo treba ubaciti propelere unutra. Ove tu propelere. Jednostavno treba raširiti ove gumice, to jest gumicu, i staviti unutra. Tada! I to je to! Predivan brod. Sad jedino što je preostalo je da ga testiramo u pravoj vodi. Vidite, ovo će se izvrsno vrtiti. Ok, vrijeme za testiranje u vodi. Uspješno sam napravio brod! Ispao je savršeno! U svakom slučaju puno bolje nego što sam očekivao da će ispasti. Jako sam zadovoljan. I to je to. Testirao sam ga, super funkcionira. Eto ga. To je sve za danas. Puno vam hvala što ste gledali. Ako vam se svidio video, ostavite like i vidimo se u idućem videu. Bak!